Bolesti zubi mogu izazvati niz drugih komplikacija, stoga je prevencija važna od najranije dobi. Nisu nacionalni preventivni programi uzaludni, premda je odaziv još uvijek slab. Stručnjaci dentalne medicine stoga podsjećaju. Prevencija je jako bitna, prevencija je jeftina, prevencija je jednostavna. I to od najranije dobi. Nacionalna strategija oralnog zdravlja poseban naglasak stavlja na dječju populaciju provedbom nekoliko preventivnih programa. Krenuli smo najprije s projektima, pilot projektima, jer svaki program kreće prvo pilot projektom. To je bilo nadzirano četkanje zubi u vrtićima i školama. Dakle, jedna jako, jako lijepa aktivnost gdje ćemo djecu koja itekako u ranoj dobi prihvaćaju kako loše navike, tako i dobre navike, mi se borimo za ovo drugo. A dobra navika redovita je održavanje oralne higijene. U suprotnom, zubni karijes od kojega boluje 90% globalne populacije može biti uzrokom niza drugih bolesti. Kako se može prevenirati karijes? Najjednostavnijom metodom, a to je oralna higijena. Kvalitetna oralna higijena, dakle pranje zubi. Najjednostavnije, dakle kad se to kvalitetno radi, nema ni gingivitisa, ni parodontitisa, ni karijesa, no međutim svjesni smo da nema dobrog sistematskog zdravlja, sistemskog zdravlja, općeg zdravlja bez dobrog oralnog zdravlja. Dakle, tako se jedno na drugo nadovezuje. Počesto nismo ni svjesni, upozorava doktorica Kvesić, koliko primjerice pokvareni zub, upaljeni desni, neliječena i zanemarena parodontoza mogu biti uzrok teških komplikacija. Bakterija bila ona u usnoj šupljini, bila ona na srcu, na bubregu, ona je bakterija i ona čini problem, dakle ljudi se razboljavaju. Zahvaljujući provedbi preventivnih programa u dječjim vrtićima i školama i pojavnost karijesa kod djece je smanjena. Recimo, CAP indeks, to je jedan indeks koji govori koliko je karijesa ekstrakcija, odnosno ispuna u ustima 12-godišnjaka. To nam je bilo, tu smo radili jednu studiju, dakle tu se smanjio jako sa 4, i nešto, došli smo na 2,6, a naša incidencija doći do 1. To su dakle onako suvremene evropske zemlje, imaju tako jedan karijes kod 12-godišnjaka i to nema ekstrahiranih trajnih zupa. Na pojavu karijesa utječe i prehrana. Moramo biti svjesni toga da što više ugljikohidrata je ustima, to više karijesa. Dakle, zdravo se hraniti, zdrava prehrana, aktivnosti danas, tjelesne aktivnosti, hodanje, evo priroda, oralna higijena kao i higijena tijela i rezultati neće izostati. Ključna je i edukacija. Sve kaže, počinje u obitelji. Najvažniji i prvi preventivac u obitelji je roditelj. Roditelj je taj koji će svoju malu bebu od starta paziti, nakon dojenja obrisati usnu šupljinu, vlažnom gazicom obrisati da to mlijeko, odnosno laktoza, ne ostaje na mliječnim zubićima, da ih ne kvari. Kad se sačuvaju mliječni zubi, idu onda trajni, dakle paziti, čuvati zubiće i na koncu čuvati zdravlje. A čovjekovo zdravlje, bez obzira na sustav, nema cijenu.